Ja ne znam kakvi ste bili iz zemljopisa, ne znam da li uopće znate gdje se nalazi Singapur, ne znam da li znate koliko Singapur ima stanovnika, ne znam da li znate uopće koja je najveća banka u Singapuru, međutim znam da vas zanima sve vezano za Bitcoin i zato ovu veliku vijest vezanu za Bitcoin želim podijeliti sa vama. Njihova najveća banka koja ima 2 miliona i 600 tisuća klijenata tamo objavila je vodič, objavila je veliko priopćenje i to već neko vrijeme, međutim svijet je to tek danas ja saznao, časopis Bloomberg je danas prednio pa Reuters, pa ovi pa oni i onda se to jednostavno proširilo dbs banka njihova organizirale cijeli jedan sustav da omoguće svim svojim klijentima ulazak u kriptovalute, ulazak u trading, ulazak u digitalni svijet, znači nude im doslovno mogućnost da kod njih kupe kriptovalute, da ih čuvaju tamo, da tradaju tamo, znači all in sustav, gotovi sustav, ključ u ruke, nude svim svojim klijentima, radi se o nekoliko milijuna ljudi. I ovo je velika stvar. Mi smo sad u nekoj fazi kad se vrši opet neki udarac na kripto opet neka navala opet neka panika opet nešto koja zemlja će se kako uh, postaviti sve oči su uprte u Ameriku i dok mi stalno gledamo prema Am Americi dok mi stalno gledamo što je rekao Gary Gensler, što je napravio SEC, što je rekao Fed, što je ovaj, što je onaj, mi zaboravljamo da u Americi živi 300 i nešto milijuna ljudi, da nas je na svijetu milijarde, da postoje zemlje koje su ogromne, da postoje drugi kontinenti, mi, mi zaboravljamo činjenicu da se u Americi sve ugasi, tržište će se oporaviti, cijeli svijet će funkcionirati jer Bitcoin nije rađen za Amerikanca i Ameriku. I zato dok su sve uopće uprte i u danas u neku preskonferenciju sutrašnju. Ovo je podatak koji je za mene velik podatak. Dva milijuna i nekoliko stotina tisuća klijenata ključ u ruke. Nema kako ću napraviti mjenjašnicu, kako ću se logirati na mjenjašnicu, nema kako palačinka, kako pancake swap, kako ću naručiti ledger, kako ću čuvati kripto. Ne. Trebate samo doći u šalter dobar dan, imate svoj broj, došli ste na redu u banci, imate tamo 10.000 dolara. Na, na, na stanju u toj njihovoj valuti i kaže dobar dan, e, prebacite mi 2000 dolara u Bitcoin. Ona to napravi, rješeno, doviđenja, logiraš se na svoje internet bankarstvo i tamo gledaš da imaš i u Bitcoinu nešto, nešto u dolarima, nešto ovom, nešto onom. Znači, to je budućnost i htjeli mi, ne htjeli, to će nas sustići, ali kad smo već u ovom kripto svijetu, bilo bi dobro da budemo dio te budućnosti i zato nije financijski savjet, nije kripto savjet, ali kogod danas kupi nešto bitcoina danas, sutra, preko sutra, u vremenu koji ispred nas čini jednu veliku uslugu sebi i toj budućnosti u kojoj misli živjeti. Vidimo se uskoro.